Evo ga ljudi, u Mostaru se je radilo na zebri koja svijetli. Evo vidite kako to izgleda. Izbušene su rupe. Tu su montirani nekakvi kepeci. To bi trebalo svijetliti valjda po noći. Znači stavljeno od ove strane gore prema vrhu avenije kad se dolazi tu svijetli. I stavljeni su na suprotnoj strani dole koja ide. Tako to izgleda. Vjerojatno se puni preko sunčeve energije. Sad kako svijetli, pojma nema. Kada bi to trebalo s ove strane da se vidi ako svijetli. Ja trenutno ništa ne vidim, ali dobro sunce. Uglavnom napraviš je nešto. Zanimljivo. Ovaj pješački čak nema ni znaka. Ima stup, ali nema znaka da je pješački.